a jeho syna kniha života je zapísaná. Ispísaná je Božie i najbolje živu. Od njega će se ljudi naše zajednice oprostiti naša partija fratovstva. Preuzvišeni oče biskupe, novopoštovani oče, provincijale, nedeljane vikare, braća, svećenici, redovnici, redovnice, poštovani članovi obitelji pokojne Frajoze, braće i sestre, vjernici. Iako živimo, iako umiremo, Gospodinu pripadamo. Ova rečenica iz poslanice Rimljanima trebala bi biti životno geslo i pravilo ponašanja za svako kršćanina. Iako takvu pripadnost Hristu svakodnevno primjećujemo u obitelji i široj zajednici kojoj pripadamo, može li se za nas, koji se priznajemo kršćanima, biti bolje svjedočenja kršćanske vjere i može li biti veće radosti? Danas pokopavamo zemlje ostatke jednog takvog svjedoka vjere, svjedoka koji je pripadao Gospodinu i radosno mu služi. I prije nego li kao uobičajeno iznese taj osmi životopis, neka ne bude dopušteno istaknuti kratko iz njegova života, čime je fratra jednako tako i druge ljude zadivio i čemu je bio primjer. Fraj Jozef bio čovjek vjeri i duhovni sin svetoga Franje po svojoj naravi, kao po onome što je stekao odvojeno roditeljskoj kući i redovničkoj zajednici. On nikad nije znao što je bijeg po svakodnevnih teškoća, niti je uzmicao kada bi životne okolnosti postajale zahtjevne. Koliko god je bio uporan u ostvarenju svojih dužnosti, bio kao obični redovnik, bio kao pretpostavljeni, uvijek imao u vidu konkretnog čovjeka, konkretnog rada. Svoje svećeničko djelovanje započeo je ovdje na Širokom Brijegu, do duše vrlo kratko, 63. da bi 1970. godine vratio se kao partija i vodio ovaj samostan 10 godina. Trudio se kroz to vrijeme vratiti onome ovome samostanu ulogu koji je imao od one tragedije koja se dogodila 7. veljače 45. kada su jedinici ubijeni, pa kulturno povijesno vladu uništeno i gimnazija zatvorena. Plod tih nastojanja bilo je i prijenos kostiju naše ubijene braće ovdje u crkvu, otvaranje riznice kao sljednice nekadašnjeg velikog muzeja, gradnje istočnoga krila, samostana kao i obnove ove crkve. Nakon službe provincijala ponovno se 1989. godine vratio na Široki Brijeg i ono što je nekada počeo nastojao je stratima privesti kraj otvaranja Franjevačke galerije i akademije o kojoj smo slušali. Fraj Jozef Prejić rodio se 1. studenog 1935. u Sovićima Župa Gorica. Roditelji su mu bili Andrija i Janica rođena Zović, kršteni 3. studenog 1935. i dobio ime Petar. 4 razreda pušne škole završio u Sovićima, 1946. a malu maturu položio u Imotskom. Gimnaziju je pohađao u Imotskom ostavu Splitu i Visokom, gdje je maturirao 1953. U Franjevački red stupio 14. srpnja 1953. u Kraljevoj sutjesci i nakon godine inicijata položio prve redovničke zajedne. Studij teologije završio na Franjevačkoj teologiji u Sarajevu, za svećenika zaredljen 28. srpnja 63. u Mostaru. U listopadu iste godine je preuzeo službu duhovnog pomoćnika na Širokom Brijegu. Već u svibnju 64. određen je za župnika u Rakitnu. Župnik je u Rakitnu do srpnja 70. godine. Od 70. do 80. obnašao službu glavnika na Širokom Brijegu, zatim vicedelegat generala od siječnja 80. do travnja 82. provincijalno stanje od 82. do
1988. duhovni pomoćnik na Širokom Brijegu od 1989. do 2001. godine. Fra Jozo se uz molitve, uz nazočne redovničke braće preselio u vječnost 27. prosinca tekuće godine 11:20. Braće i sestre, ovo je u kratkim crtama iznesen životni put jednog čovjeka, kršćanina i svećenika. Ljudskim očima gledano, uho slušano, možda šturo i siromašno. No, iza ovih riječi krije se čitava povijest jednog čovjeka koju najbolje poznaje Bog i on sam. Dobri i milosrdni Bog, neka mu bude plaća i nagrada za sve dobro što je činio, a za ljudske nedostatke koje svi imamo, molit ćemo se Bogu da mu oprosti i uvede ga u prostranstva svjetlosti i mira. U ime našeg samostana u Širokom Brijegu, u kojem je pokojni Fra Jozo djelovao preko 35 godina, izražava pismenu suđu njegove obitelji, njegovu bratu, Fra Piji te ostale rodbine. A nakon sprovodnih obreda pozivam svećenike, redovnike, redovnice, kao i obitelj pokojnog Fra Joze u našu samostansku blagovolnicu za okrepu. Počivao u miru Božijem. Rađanje u ljudski gledano ko hranje, umiranje ko uzima, uzima vremen i uklapa u vječnost. On time dobro zapravo vječno dalje. Iz Fra Jozina života imao je što Bog uzeti. Kroz slavinu njegova života, od mnoga dobra ulio u živote drugih ljudi, posljedice naše zavičajne crkve i naroda. Kao osoba samozatajan i odmjeren, Fra Jozo je uvijek u drugom čovjeku vidio brata, sestru, Božje dijete. Za njom je otpisan i nisu bili otpisani, pa ni oni koji su njega otpisani. U njegovoj su osobi brati, uglavnom oni koji su u blizu, po dobi ili dobro da poznaju, kao i u opštvu ondašnje provincije, prepoznali pouzdana i razborita posrednika između hercegovačkih branilaca i državnih vlasti i povjerili mu istina neformalno tu osjetljivu zadaću. Nažalost, jedna i druga strana tu njegovu ulogu već prema potrebu znala su i zlorabiti. I te posljedice Fra Jozo je podnio i svima je oprostio i svjedočio da je tako. Bio je tako. On je uvijek osobnom interesu prepostavljao onaj opći i sad se davao. Nikad nije išao na godišnji odmor. Iako je uvijek bio uredan, garderoba mu je bila više nego skromna. U timskom radu znao je prepoznati svoju ulogu, kao i uloge drugih. Uspješno je surađivao i s osobama od kojih se puno razlikovao. Posle određeno, učinio je veliki iskorak gradnjom više crkava ovdje na Širokom Brijegu, a prije toga gradnjom crkve u Poklečanima. A to je značilo, čim se počinje graditi crkva, više ljudi ostaje živjeti na selu, podiže se duh i duhovnost i životno snaga. Drugo, on je bio gvardijan koji se osudio preuzeti na sebe ulogu odgovorne osobe da se zemlji ostaci naših ugljenih katara ovdje i samostalskog vrta i oni ugljeni u bracu dostojno pokopaju u crkvi. On je bio onaj koji je podržavao vodočašće mladeži i kad je bilo stavljeno, malo to drugi zna. Ali jednom zgodom se prijetilo i vojskom.
izrada zakona. A on kaže, hodočašće će biti, mi ga nećemo otkazati, a vi mene zatvorite. Kao provincijar otupio je Roštovcu, takozvani tekstovog slučaja, i napravio preokret iskreni dijalog. I doista je sve krenulo napravo. I s krizmama, redovitim uslugama, živjelo se kršćanstvo. Osim porodicama duhovnosti, pokušao je kao provincijal osnovati katedralsko vijeće, jer smo ne obično puno imali vjeru nauka. Nisu to razumjeli svi zdravi. A koliko je bio otvoren za vjeronauk, jedno vrijeme, nekoliko mjeseci, dok smo ubrzano uređivali prostor za vjeronauk, u njegovom vardijanatu imali su maturanti vjeronauk i u samostanskoj blagovnici. A koliko je on volio braću i braća njega, kad bi došli radnici gdje se ova crkva temeljito bi uredila u njegovu vrijeme. Mladi fratar bi napustio svoju sobu i ustupio je neko majstvo, bez obzira odakle dolazi i ko je, ali on je došao u radnju našu crkvu. I to je moglo tako, jer je fra Jozo bio fra Jozo. Dalje, htio je ponovno otvoriti teologiju u Mostaru, računajući zajedno s biskupom ordinarijatom, oslanjajući se na teologiju u Makarskoj i onu u Sarajevu. Tako da bude izbor elitnih predavača, a ipak u zavičajnoj crkvi, da se ne događa otuđenje ljudi koji stječu znanje, a zaboravljaju zavičajnost. Kulturno-povijesna baština. Htio je da svaki samostan ima značaj ustova u koja će biti nositelj narodnog duha i vrijednosti koje život znači. I zato simpozij, znanstveni skup u stogodišnjici arheološke zbirke muzeja na Kumcu, projekt Nova knjižnica u Mostaru, riznica sakrana, dio njezina široko vijeku, etnografija samostalno Tomislav gradu, zbirka kulturno-povijesne baštine u Konjicu i tako je. Da, a ono što rekoše i prethodnici, ni Alu, ni Akademije, ni bilo da nije bilo fra Joze, na kakav način. On je prosio za druge i drugi su razumjeli da je Jozo takav. I ono od čega je rasla i Akademija i Galerija. Rasla je po dobrotvorima i dobroj duši naših fra Joze. Najveće, da kako, kad ti je puno znači i povjerenje u crkvu. I usput rečeno i donedavni profesori matičari pismeno su izrazili sućut, profesor Stipe Sikirica i profesor Joda, koji su također bili dekani. Podosta od onoga što je Jozo učinio, prešećeno je i omalo važeno, a ponično je i onemogućeno, pa i neki mega projekt. Ipak, fra Jozo je bio velik čovjek i po onome što je uspio učiniti i po onome što je htio učiniti. On je bio Božji dar u vinci, crkvi, narodu i vremenu u kojem je živio. I neka mu je hvala i od Boga plaća. Pokoj vječni, darujem ga se tome.
Pomozite sveci Božije, susret izižite anđeli Gospodnji, primite dušu njegovu, ponesite je pred lice svevišnjega. Primite Krist koji te pozvao i krila Abrahamo anđeli te poveli, primite dušu njegovu, ponesite je pred lice svevišnjega. Pokoj vječni daruj Gospodine, ponesite je pred lice svevišnjega. U ruke tvoje blagi oče izručujemo dušu svoga brata, čvrsto se nadamo da će on i svi koji u Kristu preminu u posljednji dan s Kristom uskrsnuti. Zahvaljujemo ti na svim dobročinstvima kojima si iz ovog smrtnog života obasuo slugu svoga. Ona su nam bila znak tvoje dobrote i blaženog zajedništva u Kristu. Zato, Gospodine, milostivo poslušaj naše molitve, otvori slugi svome rajska vrata, nama što ostajemo daj da se uzajemno tješimo riječima vjere, dok ne pođemo svi u susret Kristu i tako zauvijek budemo s tobom i ovim svojim bratom, po Kristu, Gospodinu našemu. U raj povelite anđeli, na dolasku tvojem primilite mučenici i odvelite u sveti grad Jeruzalem. Pokoj vječni daruj mu, Gospodine. Uputit ćemo se prema gradu. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu.
Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Kao vjernici skupili smo se ukopati tijelo svoga brata, s pouzdanjem se pomolimo Bogu kojemu sve živi da tijelo ovoga našega brata što ga raspadljiva ukopavamo, uskrisi na neraspadljivost blaženih, a dušu mu pridruži broju svojih svetih i vjernih, milosrdan mu bio na sudu, od smrti otkupljen, dugova oslobođen, s ocem izmiren, na ramenima dobrog pastira nek zaslužujući u pratnju vječnog kralja, te uživati nepresušnu radost i društvo svetih. Pomozite sveci Božiji, u susret iziđite anđeli gospodnji, primite dušu njegovu, donesite im. Primio te Krist koji te pozvao krila Abrahamu, anđeli te poveli, primite dušu njegovu, donesite je pred lice svevišnjega. Svidje se Bogu sve mogućem u našeg brata iz ovog života pozvati k sebi, njegovo tijelo mi predajemo zemlji da se vrati onamo da je uzeto. Ali Krist je uskrsnuo prvorođenac od mrtvih i on će preobraziti naše bijedno tijelo i obličiti ga slavnom tijelu svome. Preporučujemo stoga vrata svog gospodinu da ga primi u svoj mir i tijelom uskrisi u posljednji dan. Pomolimo se za brata našega, nad mrtvim si Lazarom suze lije gospodine, otri naše suze, molimo te. Mrtve si budio na život, podaj našem bratu vječni život, molimo te. Raskajano razbojnik u raj si obećao uvedi u raj ovog našeg vrata, molimo te. Vrata našeg opravo si krsnom vodom i obilježio svetim pomazanjem, primi ga sada među svete i zabrane svoje, molimo te. Hranio si ga na gozbi tijela i krvi tvoje, primi ga stolu svoga kraljevstva, molimo te. A nas okrijepi utjehom vjere i nadom u vječni život, molimo te. Iskazuži, molimo, gospodine, ovom preminulom sluzi svom milosrđe, da ne primi muka kao plaću za svoja djela, jer je želio vršiti tvoju volju. Ovdje ga je prava vjera vezala s moštvom vjernika, a ondje neka ga tvoje smilovanje pridruži anđelskim zborovima po Kristu, gospodinu našemu. Pokoj vječni, daruj mu, gospodine. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dostojna